građana misto moje, sričam ti svaki dan, pod milim tugnom biju, našku znajdam ja. Fažana misto moje, kad mi se zvizde pali, s tobom su u mom srcu sve sviće i ferali. S tobom su u mom srcu sve sviće i ferali. Dobar večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u još jedno izdanje Kronike općine Fažana u koje donosimo. Nakon višednevnog zatvaranja zbog kvara na električnim instalacijama, nastava u osnovnoj školi Fažana od petka ponovno uživo. Raspisan natječaj za studentske stipendije. Općinska groblja pripremaju se za blagdane svih svetih i dušni dan. Planiranom dinamikom nastavljaju se radovi na rekonstrukciji lučice u Valbandonu. Raspisan natječaj za zakup poslovnog prostora na Titovoj rivi za bankarske usluge. Djelatnici komunalca Fažana u berbi maslina. Članovi udruge antifašističkih boraca i antifašista Tito Fažana posjetili Bosnu i Hercegovinu. Više o najavljenim temama i događajima u minutama koje slijede. U osnovnoj školi Fažana nastava se u proteklih desetak dana odvijala online, i to zbog kvara na električnim instalacijama. Odmah po uočavanju kvara cijela škola je evakuirana. Nastao je kratki spoj u kuhinji, zatim se lanč ono širio putem mreže, ne? Tako da je zahvaćena cijela zgrada. I iskrilo iz utičnica, obzirom da mi ovaj u školi koristimo produžne kablove, tako da je iskrilo iz tih produžnih kablova, a glavno žarište je bilo u kuhinji gdje su se topile žice. Obzirom da nije bilo otvorenog plamena, evakuacija učenika obavljena je smireno i na vrijeme, dodaje ravnateljica. I djeca su sigurno izašla iz školske zgrade. Mi smo obavijestili vatrogasce, razgovarali smo s njima, ali kažem, obzirom da nije bilo otvorenog plamena, na svu sreću, onda je evakuacija išla lagano, bez panike. Do kvara je vjerojatno došlo zbog dotrajalosti instalacija, budući je taj dio škole izgrađen prije gotovo 40 godina. Radove na sanaciji kvara izvela je pulska tvrtka Luma. Najveći, kažem, radovi su u školskoj kuhinji, a zatim su radovi na cijeloj mreži, jer se provode ispitivanja mreža, cijele mreže škole, znači nove i stare, i provjeravaju utičnice i stavljaju se nove utičnice. Kako je bilo sad organizirati online nastavu zbog ovog? Pa online nastava, nama je sve uvijek spremno za online nastavu, obzirom da je protekle dvije godine bio COVID i nismo imali nikakvih problema. Sanaciju štete, koja iznosi gotovo 34 tisuće kuna ili 4,5 tisuće eura, financirati će županija. Nakon što je u četvrtak obavljen pregled radova i ispitana kompletna električna mreža u školi, u petak su se učenici ponovno vratili u klupe i nastava se odvijala uživo prema redovitom programu i rasporedu. Ovo je samo potvrda i dokaz da je dogradnja i rekonstrukcija škole nužna, a koja se već dugo priprema. Dogradnja osnovne škole odavno je u planu. Zaista smo mi škola koja bi trebala ići u dogradnju zbog broja učenika i broja razrednih odjela. Ove godine imamo jedan razredni odjel više. To znači da su razredi od 1. do 8. svi AB. I ostao nam je još peroji kao područni odjel. Osnovnu školu Fažana pohađa 285 učenika u 17 razrednih odjela. Unatoč neadekvatnim uvjetima i skučenosti prostora, uspjela se organizirati jednosmjenska nastava za sve razredne odjele. Jednostavno bio je velik problem napraviti raspored sati, jer nam nedostaje jedna učionica. Uspjeli smo to odraditi. Učionica glazbenog pretvorila se je
u učionicu razredne nastave, obzirom da razredna nastava ima otprilike 5 sati, onda je 6. i 7. sat glazbenog. Ili se učiteljica unutar školske zgrade glazbene kulture koristi u ostalim učionicama. Na način da sintesajzer nosi. Uglavnom snalazite se. Snalazimo se, da. Kada je riječ o dogradnji škole općine sa 200.000 kuna ili 26.560 eura, financirala izradu projektne dokumentacije. Postoje projekti dogradnje škole i za dvoranu i imamo građevinsku dozvolu. Evo sad čekamo samo da nadležni koji su nadležni za kapitalno ulaganje, a to nisam ja. To je županija. Da, dobro. Da pokrenu, da, dogradnju. Nju je, kao i cjelokupna ulaganja u školsku infrastrukturu, vrijedna 15 milijuna eura, ovoga tjedna na dodjeli potvrda polaznicima edukacije građanskog odgoja i obrazovanja u Pulskom Čirkulu najavio pročelnik kabineta istarskog župana Ivan Glušac. Od ukupnog proračuna Istarske županije koji ide upravnim odjelima, upravnom odjelu za obrazovanje, sport i tehničku kulturu ide čak 46%, znači gotovo pola proračuna. Jedna od bitnih stavaka su investicije. Imamo 6 spremnih projekata za NPO, čekamo da država raspiše natječaj za nacionalni plan oporavka i otpornosti. Radi se od 6 osnovnih škola, Fažana, Kanfanar, Marčana, Savičenta i Žminj, a sve kako bi naši učenici išli u jednosmjensku nastavu, tako da bi onda s time, kad se završi ti projekti tih škola, svi učenici u Istarskoj županiji koji idu u osnovne škole čiji je osnivač Istarska županija bi išli u jednu smjenu. Dogradnja osnovne škole Fažana predviđena je u prvoj, a dogradnja školske dvorane u drugoj fazi. Spomenimo je to da su potvrde o sudjelovanju na edukacijama za građanski odgoj i obrazovanje od ukupno njih 50 dobili i dvoje učitelja osnovne škole Fažana, Paola Krstulović i Slaven Bošković. Učitelj povijesti i učiteljica talijanskog jezika i oni predaju u 5. i 6. Mm-hmm. Evo, što mislite o uvođenju građanskog odgoja i obrazovanja? Pa mislim svakako da bi u buduće trebalo izmijeniti predmete unutar školstva. Možda nekim predmetima povećati broj sati, a nekima smanjiti i uvesti nešto novoga. Mi unutar sata razrednog odjela i unutar ostalih predmeta uvijek imamo neku temu građanskog odgoja. Evo, kakav interes vlada za građanski odgoj, imali interes u vašoj školi? Pa ne mogu se baš pohvaliti. U 5. razredu ima 7 učenika koji su zainteresirani, a u 6. 5. Istarska županija prva je županija u Hrvatskoj koja je uvela građanski odgoj i obrazovanje u svih 25 osnovnih škola čiji je osnivač, čime, kako su istaknuli čelni ljudi županije, učinjen značajan iskorak u pogledu modernizacije obrazovnog sustava u Istri. Škole su nam signalizirale da postoji potreba, tako da smo na temelju iskazanog interesa škola, ali isto tako interesa učenika i roditelja, odlučili se u stvari još prije 5 godina započeti sa implementacijom građanskog odgoja u odgojno-obrazovni proces. Na početku samo 5 škola gdje je osnivač Istarska županija, a ove godine u preostalih 20. Sveučilište nam je provelo analizu, dakle prvi feedback sa strane škola bili su izuzetno pozitivni, ali smo htjeli ipak napraviti jednu stručnu ekspertizu vezano u samo uvođenje građanskog. Pokazalo se doista kao pun pogodak i ta ekspertiza, u stvari evaluacija, bila nam je u stvari poticaj da s time krenemo i dalje. U ovogodišnjem proračunu županija je za jačanje programa građanskog odgoja i obrazovanja izdvojila pola milijuna kuna ili 66.400 eura. Učenici osnovne škole Fažana ostvaruju zapažene rezultate na školskim natjecanjima. Upravo su ovih dana osvojili pehare na natjecanju iz predmeta tjelesne i zdravstvene kulture u odbojci i plivanju. Interes za sport je velik zato što naše udruge sportske, mislim njima iznajmljujemo dvoranu, i stvarno su u Fažani jako puno radi na sportu. Tako da naša djeca iz tog razloga imaju dobre rezultate.
A što se tiče ostalih natjecanja, još nije izašao katalog. Mm-hmm. E, tako da, ali uvijek smo uključeni ovaj u sva natjecanja. Da, kako mi je poznato, ustupate i dvoranu u sportskim klubovima. Da, da, dvorana je popunjena skroz. Ovaj, da. I kažem, to su u biti i njihovi rezultati su i naši. Učenicima i njihovim učiteljima želimo još puno uspjeha na svim školskim natjecanjima i da što prije dobiju adekvatne uvjete za kvalitetniju nastavu u dograđenoj školi i sportskoj dvorani. Općina Fažana raspisala je natječaj za stipendije za tekuću akademsku godinu na kojeg se mogu javiti novi i dosadašnji korisnici studentskih stipendija. To je nešto što bi gotovo rekli redovnim programima, to su podrška našim studentima koji studiraju izvan općine Fažana. Dakle, uvjete da imaju prebivalište najmanje 12 mjeseci na području općine Fažana, da nisu naravno stari od 26 godina i da ste studirali nekom mjestu koje je izvan općine Fažana, što je sigurno uvjet koji se može lako ovaj, osigurati. Čak smo nešto malo i pojednostavili formalni dio postupka. Smanjili smo nekakve potvrde. Ovaj, ono što je vrlo bitno za sve naše studente, a oni to jako dobro znaju, ukupni tekst natječaja i prilozi koji idu uz zahtjev koje moraju dostaviti općini je isto objavljeno na službenim stranicama općine Fažana. Dakle, tu se nalazi zahtjev i tu se nalazi naravno izjava o uvjetno rečeno kolokvijalno uredbi GDPR da možemo koristiti podatke koje će nam studenti dostaviti u postupku obnove. Natječaj je otvoren do kraja studenog, a koliko će ukupno biti izdvojeno novaca i koliko će iznositi pojedinačna stipendija, naš sugovornik pojašnjava. Sredstva su osigurane u proračunu općine Fažana, naravno pošto se akademska godina prelama, tako da jedan dio sredstva koja je osigurana u proračunu za 2022. odnosno sredstva koja će biti osigurana za sljedeću proračunsku godinu, iznos se stavio 400.000 kuna. Što se tiče pojedinačne visine stipendije, naravno da će to visiti u broju zahtjeva, sukladno ocjenjivanju bodovnoj listi koju definira načelnik općine. Nakon što se definira bodovna lista, ukupni broj zahtjeva, onda će se odrediti visina stipendije, tako da u ovom trenutku nekakav konkretni iznos nije u pitanju, ali u pravilu gledamo da svi studenti koji se jave imaju otprilike i iste, naravno uvjet ovisno naravno svojim studentskim programima koji pohađaju, drugim nekakvim socijalnim momentima koji se traže u programu i onda se na bazi takvih zahtjeva i bodovne liste se definira i konačna odluka koju ona donosi načelnik općine. Ono što je vrlo bitno da to u svim ovim dosadašnjim godinama funkcionira jako dobro, da su studenti u pravilu zadovoljni, nekad mi što se tiče same obrade podataka i tako kasnimo, ali u pravilu pokrijemo svu akademsku godinu za koju je stipendija raspisana. Podsjetimo, općina za prošlu akademsku godinu dodijelila 50 novih stipendija, za što je u proračunu izdvojeno 400.000 kuna. Visina stipendija, ovisno o bodovanju i kriterijima, kretala se od 500 do 1000 kuna. U susret predstojećim blagdanima svih svetih i dušnog dana, ovih se dana čiste i uređuju mjesna groblja o kojima brine općinsko poduzeće Komunala Fažana. Bliže nam se dani kada u ovaj dio godine kada se najviše sjećamo naših najmilih koji više nisu među nama, iako to naravno činimo i cijele godine, ali ovaj dan se ipak uvijek na poseban način obilježava. Stoga smo mi odlučili na naša dva groblja, ovdje na mjesnom groblju, starom groblju u Fažani i na novom groblju na Galižanskoj cesti, produžit ćemo radno vrijeme kako bi evo mogli što više vremena provesti s onima koji više nema, tako da će groblja biti otvorena do 20 sati, a u dogovoru sa župnikom velečasnim Ilijem Kovljevićem mogu i najaviti da će se u ovoj maloj kapelici iza mojih leđa 1. studenog održati sveta misa zadušnica. I brojni mještani uoči blagdana uređuju svoja posljednja počivališta svojih najmilih, te ih ukrašavaju svježim cvijećem i upaljenim svijećama. Inače, blagdan svih svetih u katoličkoj crkvi slavi se kao blagdan svih blaženih u nebu, a u Rimu se počeo slaviti još od 6. stoljeća kada ga je uveo papa Grgur IV. U Hrvatskoj se od 1996. obilježava kao neradni dan. Dušni dan je 2. studenog,
a uveo ga je 998. godine opat u kliniju Sveti Odilo. I to je dan kada se sjećamo svih svojih pokojnika i kada se pohode groblja, a izraz je nade i vjere u zagrobni život. Podsjetimo, do prije nekoliko godina općina imala problem nedostatka novih grobnih mjesta. Izgradnjom polja A i polja B novog groblja riješili smo zaista jedan gorući problem stanovnika općine i zaista nije bilo grobnih mjesta na raspolaganju. Dakle, svi stanovnici općine s prebivalištem mogli su kupiti svoje grobno mjesto, to je velika većina i učinila i apsolutno nema više nikakvih niti zaostataka, niti se čeka ukoliko ima potrebe za kupnju grobnog mjesta. A u vrijeme predstojećih blagdana, kao i svake godine, očekuje se posjet većeg broja ljudi općinskim grobljima, gdje su posljednja počivališta njihovih najmilih. Radovi na izgradnji obalnog zida i šetnice u sjevernom dijelu Lučice Valbandon te sanacija lukobrana koje su pokrenuli Lučka uprava Pula i općina Fažana nastavljaju se planiranom dinamikom. Ovom će se investicijom povećati broj vezova, a uz njih osigurati i kvalitetna prateća infrastruktura. Dužina obalnog zida je 240 metara, a uz njega uredit će se i šetnica koja će se protezati cijelom njegovom dužinom, te će se spojiti na šetnicu koja vodi prema Fažani, a koju će s pola milijuna financirati općina. Za korisnike vezova uredit će se i parkiralište. Ukupno je planirano 80 novih komunalnih vezova koji su predviđeni za plovila od 5 do 6 metara, pri čemu će cijena godišnjeg veza iznositi od 1000 do 1200 kuna, što je gotovo 160 eura. Procijenjena vrijednost investicije je 3,1 milijun kuna ili 411 tisuća eura bez PDV-a. Iznos od 2 milijuna kuna ili 265 tisuća eura sufinancirat će Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture, dok će ostatak financirati Lučka uprava Pula i Istarska županija. Izvođač radova je riječka tvrtka Sanadria, a radovi bi se trebali okončati do kraja godine, što će ovisiti o vremenskim uvjetima koji trenutačno idu na ruku izvođaču radova. Istodobno obavljaju se i radovi na sanaciji lukobrana, uz kojeg će se napraviti mol s južne i sa sjeverne strane, što će omogućiti kvalitetniji pristup i privez plovilima na tom dijelu. Vrijednost te investicije je 350 tisuća kuna ili 46,5 tisuća eura, a ovi bi radovi, čiji je izvođač pulska tvrtka Murgons, trebali biti okončani do početka prosinca. Inače, Lučica Valbandon pod upravljanjem Lučke uprave Pula je od 2010. godine, iz koje su poručili da ove investicije predstavljaju samo jednu od faza daljnjeg ulaganja u Lučicu, budući se radi o sigurnoj, dobro zaštićenoj Lučici s velikim kapacitetom od 500-tinjak vezova. Djelatnici komunalca Fažana ovih su dana, osim redovitog održavanja javnih površina, angažirani i oko berbe maslina, stabala koja se nalaze na javnim površinama. Općina na svojim javnim površinama ima više stotina maslina, od čega točno 100 upravo na aleji maslina, dakle iza dječjeg igrališta, dječjeg vrtića Sunce. U akciji smo kako ne bi propale i naravno nakon što se obrade, da ulje ćemo donirati potrebitima na području općine Fažana kao i našim korisnicima u dječjem vrtiću i osnovnoj školi. Kakav je urod? Urod za sada je jako dobro, međutim krećemo od onih starijima sa većim urodima i očekujemo da bi sigurno se moglo prikupiti više stotina kila ovog dragocjenog plemenitog ploda. Nakon berbe masline su distribuirane na preradu u fažansku uljaru Palunko. Inače, u planu je i valorizacija dijela maslina u turističke svrhe. Da, u suradnji općine turistička zajednica upravo će se lokacija aleje maslina valorizirati kao jedan edukacijski put gdje će se osmisliti određeni sadržaj kako bi se prezentirala fažanska prošlost, dakle tradicija maslinarstva, proizvodnje, ulja itd. i sve u funkciji kulturnog turizma. Inače, najbolja ekstra djevičanska maslinova ulja na području općine Fažana prodaju se pod brendom Sveti Elizej, od kojih su neka već nekoliko godina u svjetskom vodiču maslinovih ulja Flosolej.
Nakon što je prije 4 godine sadašnji zakupac otvorio svoju poslovnicu na Titovoj rivi u Fažani, isti je donio poslovnu odluku kojom zatvara poslovnicu, pa je tako općina raspisala natječaj za novog zakupca. Radi se o tome da je dosadašnji zakupnik koji obavlja poslove bankarstva donio svoju internu poslovnu odluku da sa 31.12. u biti prestaje obavljati usluge na području općine Fažana, dakle zatvara svoju poslovnicu. S obzirom na dosadašnji vrlo korektan poslovni odnos koji smo imali sa zakupnikom, sve poslove, sve aktivnosti ćemo završiti sa 31.12. i naravno predaja prostora u posjedu koji će nakon toga uslijediti. Obzirom naravno na interesi žitelja općine Fažana vezano za korištenje bankarskih usluga u svom mjestu, dakle da se ne mora koristiti usluge takve izvan mjesta, dakle prebivališta, općina Fažana je u međuvremenu već raspisala natječaj za davanje u zakup tog poslovnog prostora na Titovoj rivi 4. Poslovni prostor 80 kvadrata koji privede namjeni i za istu uslugu, dakle za pružanje bankarskih usluga. Natječaj je objavljen na mrežnim stranicama, službenim mrežnim stranicama općine Fažana i o tome je sačinjena obavijest u dnevnom tisku. Tako da natječaj je raspisan, dakle 15 dana i 4.11. je zakazano otvaranje pismenih ponuda koje eventualni i potencijalni ponuditelji mogu dostaviti u općinu Fažana. Kakav interes očekujete? Pa gledajte, to je sad radi se o specifičnoj usluzi, dakle radi se o bankarskim poslovima, pretpostavljam da će neka od hrvatskih banaka koje djeluju na tržištu financijskom Republike Hrvatske iskazati interes upravo za općinu Fažana koje je jedno turističko mjesto sa prilično velikim potencijalom i daljnjeg razvoja, tako da očekujem da bi se neka od banke mogla javiti na natječaj, kažem, a s druge strane da zbilja vodimo interes za naše žitelje, da im ta usluga bude onako dostupna baš u Fažanu. Dolazi u pitanje i bankomat, budući je postojeći sadašnjeg zakupca jedini na području Fažana. Naravno, odlazi u pitanje postavljanja bankomata, ako bi došao neki drugi zakupnik, ali to su sve stvari operativne koje ćemo rješavati u tijeku, čak i zakupnina, obzirom na činjenicu da je taj prostor dat u zakup 2018. je neznatno povećana, tako da i ta troškovna strana vjerojatno potencijalno ponuditelju neće biti tako velika i to je to. Cijena mjesečnog zakupa iznosi 9000 kuna ili 1195 eura, čemu treba pridodati i PDV. Završetkom turističke sezone te dolaskom jeseni broj kulturno-umjetničkih događanja i programa znatno se smanjio, no općina je prošloga tjedna ugostila predstavu Oca ti sin. Puno toga sam vidio, gledao, slušao, učestvovao, sudjelovao bi rekli, ali nisam očekivao baš stvarno, pa jedna od ljepših predstava u mom životu što sam gledao. Neću da spade da je reklama, nego baš smo bili svi ugodno iznenađeni. Smijeha do suze. Nije lako sat i 20 minuta slušati dvojicu glumaca, a da ne bude dosadno. Tako da to je prošlo u dahu i veliki broj ljudi je bio u Fažani. Mislim da nije bilo toliko ljudi na nijednoj predstavi. Oduševljeni svim. Tako, sve čestitke glumcima. Šta je novo u planu? Pa sljedeću sedmicu, to jest ne sljedeću, nego za 15 dana, 11. se isto planira jedna urnebesna komedija. Za sada imamo 2-3 ponude, pa ćemo malo razmotriti da vidimo i radi satnice i svega toga i dana da pogodimo da to bude, da svim ljudima odgovara, pa ćemo na vrijeme obavijestiti. A uglavnom, oko 11. ćemo imati isto još jednu predstavu, tako, te kategorije. Planirate li još možda nekakve ovako kulturne programe s obzirom da dolazi zima? Pa pokušat ćemo normalno zimi naši ljudi dođu, to nije samo za turiste i sigurno ćemo barem jednom mjesečno nešto napraviti da brže prođe mjesec i da se pripremimo i za sljedeću sezonu, ali da i mi nešto ovako izađemo od kuće ili ljeti i kad jesu predstave, malo ljudi ima vremena izaći iz kuće, svi su zauzeti oko tog turizma, ali bit će. Evo, bila su vrlo zanimljiva ona predavanja raznih stručnjaka za
pojedina područja. Da, pokušat ćemo i na tome raditi. Bili jesmo u dogovoru sa gospodinom Koradom, pokušat ćemo to vratiti nazad, jer nas ove dvije godine COVID-a nas je to malo zakočilo, ali uglavnom nastavit ćemo kao što smo i pred COVID imali često, i to eminentne stručnjake iz raznih područja koji su uvijek interesantni za poslušati. I uvijek je bila dobra posjeća? Je, ljudi vole poslušati, vidjeti dobro nešto i tako. Povodom 22. listopada, dana oslobođenja grada Travnika, delegacija udruge antifašističkih boraca i antifašista Tito Fažana posjetila je Bosnu i Hercegovinu, o čemu nam je više rekao predsjednik udruge Mitar Gavočanov. Povod je bio jedna uzrazna posjeta antifašistima Varaždina i Travnika, koji su ovog ljeta bili na Brijunima, pa su imali druženje sa nama, položili su vijenac na naše groblje ovdje u Fažani, pitali su da li može, naravno da može, svako može položiti, i mi smo onda koncipirali jedan izlet za naše članove udruge, zajedno sa normalno vodstvom i Pule i Vodnjana i Galižane i Peroja. Mi se uvijek skupa odružimo, taj jedan manji dio dođe sa nama. Pa smo, s obzirom da nam je datum bio, potrefio se sa danom oslobođenja grada, to jest općine grada Travnika u ono vrijeme u ratu, pa smo položili i mi vijenac našim domaćinima u Travniku. Tako da, da je bilo iznenađenje kad su vidjeli naš vijenac sa UAB-a Tito Fažana. Prije što su oni došli, kad je došla načelnica gospođa Lovrinović, ugodno se iznenadila i poslali su nam zahvalu. Tako, to je bilo usput. Inače, posjetili smo ono što uobičajeno posjetimo: Jajce, Bihać, drugi kongres Avnoja, Travnik, bili smo i u piramidama, Sarajevo, prekrasan izletić, tri dana i prekrasno vrijeme, i evo, vratili smo se doma. Kako je u piramidama? Pa vrlo interesantno, i preporučujemo svakome da to ode vidjeti. Ne iz razloga piramida i svega toga, već iz jako lijepog, kako bi rekao, dokumentiranog od vodiča načina iskopa i šta se sve našlo i na šta se sve, kako bi rekao, oslanja ta teza o tim piramidama i starostima piramide. Stvarno, ono što se vidi drži vodu, da je to puno, puno starije od normalnih piramida, znači koje se zna negdje 3-4 hiljade godina. Ovo tvrde da je čak preko 30.000 godina i ima puno logike, ali uvijek takva neka saznanja ostave jedan nedoumicu i ono da sam razmišljaš o tome i više nego što znaš. Tako da, dobro, interesantno, treba pogledati. Bilo to sve, poštovani gledatelji, u ovotjednom izdanju Kronike. Ako ste što god propustili emisiju, možete pogledati na našem portalu TVNova.hr. A mi se u novom izdanju Kronike općine Fažana vidimo ponovno za 14 dana u isto vrijeme. Hvala na pažnji i ugodan ostatak večeri uz naš program. Fažana, misto moje, kad mi se zvizde pali, s tobom su u mom srcu, sve sviće i ferali, s tobom su u mom srcu, sve sviđe i Ferrari.